27. zadatak. Korisnost nekoga Carnoova stroja jest 25%. Temperatura toplijeg spremnika jest 124 stupnjeva Celzija. Kolika je temperatura hladnijeg spremnika? Prisjetit ćemo se najprije kako izgleda Carnov stroj. Imamo dva spremnika temperature T1 koja je veća od temperature T2. Dakle, spremnik više i spremnik niže temperature, odnosno topliji i hladniji spremnik. U ovom slučaju ćemo se zapisati da je T1 veće od T2, čisto da znamo koju ćemo temperaturu kako označiti. Ono što naš stroj radi je uzima dio topline od spremnika više temperature, obavlja rad, radno tijelo dakle obavlja nekakav rad, a razlika, ono što ne ode u rad, znači ono što ne uspije pretvoriti u rad od ove topline koju je primio, predaje kao toplinu Q2, ovu ćemo nazvati Q1, hladnijem spremniku. Ono što mi znamo je da on ima određenu korisnost, odnosno ne može pretvoriti svu ovu toplinu u rad. Pogledajmo sada što nam je zadano u zadatku. Imamo korisnost Carnova stroja koja iznosi 25%. Tu korisnost označavamo s eta i možemo odmah zapisati u decimalnom zapisu da ona iznosi 0,25. Temperatura toplijeg spremnika, mi smo njega označili dakle sa T1, označit ćemo temperaturu u Celzijevim s malo t, 124 stupnja Celzija. Kolika je temperatura hladnijeg spremnika, dakle traži se T2 ili T2. Svejedno je kako ćemo zapisati. Ovo je u kelvinima, ovo u Celzijevim stupnjevima. Vidjet ćemo da nije baš svejedno hoćemo li računati sa ovom temperaturom u Celzijevim stupnjevima ili sa ovom temperaturom u kelvinima. Čemu je jednaka korisnost općenito? Korisnost je, kao što sam rekao, omjer rada koji je obavilo tijelo i topline koju je primilo od toplijeg spremnika. Znači možemo reći da je korisnost jednaka V kroz Q1. Ova eta je dakle jednaka 1 minus temperatura hladnijeg spremnika kroz temperatura toplijeg spremnika. Ovim putem znamo da eta mora biti manji od 1 jer ne možemo imati korisnost 100%, dakle taj broj mora biti negdje između 0 i 1 i to možemo postići u ovoj formuli samo tako da nam je u brojniku ovdje manja temperatura, dakle hladniji spremnik, a dolje veća temperatura, odnosno topliji spremnik. Sada moramo biti oprezni jer ove temperature, da bismo dobili etu, moramo pretvoriti u kelvine. Celzijeve stupnjeve s kelvinima povezujemo dodavanjem 273. Dakle, temperatura u kelvinima će biti za 273 veća od temperature u Celzijevim stupnjevima. Ako na ovo dodamo 273, dobit ćemo 397 kelvina. Sada taj broj možemo uvrstiti u našu jednadžbu i izraziti naš T2. Eta minus 1, kad prebacim jedinicu na drugu stranu, bit će minus T2 kroz T1. Sad se želimo riješiti ovog minusa, pa ćemo s lijeve strane zamijeniti mjesta. 1 minus eta je jednako T2 kroz T1. Uvijek preporučam da prvo izrazimo nepoznanicu, dakle još trebamo sve ovo pomnožiti sa T1 kako bismo izgubili što manje decimala u računu i dobili što preciznije rješenje. T2 naš će biti dakle jednak 1 minus eta, ovo moramo biti oprezni, staviti u zagradu, puta T1 i to je naravno taj T2. Sada trebamo uvrstiti brojeve, 1 minus 0,25 je 0,75 puta ovih naših 397 kelvina. Kada uvrstimo brojeve dobit ćemo 297,75 što možemo zaokružiti na 298 kelvina. I to je konačno rješenje u ovom zadatku.